Mediteransko ili Sredozemno more, nekad zvano unutrašnje more, najveće je zatvoreno more na svijetu. Mediteran je mjesto neizmjerne ljepote, jedno od najnaseljenijih i najrazvijenijih područja. Mediteranska obala i priobalje imaju najplodniju i najpoželjniju zemlju na planetu, no istovremeno Mediteran je jedna od najslabije zaštićenih regija na svijetu. Mediteransko more i obala sve se više uništavaju. Kroz Hrvatsku mrežu za suradnju na Euromediteranu, jedan od važnijih ciljeva je upravo očuvati hrvatsku obalu Jadranskog mora kao dijela Mediterana, kao i kulturu i tradiciju za buduće generacije. Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva koordinatorica je Hrvatske mreže za suradnju na Euromediteranu kao jedne od 42 nacionalne mreže organizacija civilnog društva okupljene u zakladi Ana Lindh, koja u Barcelonski proces i Uniju za Mediteran unosi dimenziju civilnog društva kao snažne poluge za izgradnju uključivog, održivog i modernog Mediterana. Ako osjetite žudnju za plovidbom do nekog dalekog otoka, znajte da su mudri ljudi davno rekli da vas tada obuzima moćna snaga putovanja prema vlastitom duhovnom središtu. More je životodajno, ali i prijeteće, pa se tek na otoku okruženom morem osjećamo cjeloviti i sigurni. Svaki otok ima svoju priču, zato Mediteran ima tisuće ispripovjedanih priča. Prenesimo ih mlađim naraštajima i izgradimo budućnost Mediterana baš onakvu kakvu želimo.